Do sada smo imali prilike vidjeti kako je apokalipsa zapravo drugi Isusov dolazak, a o tome je govorila prva epizoda. Zatim smo u drugoj epizodi vidjeli kako ne možemo znati kada će biti to, ne možemo znati datum, ali mi možemo prepoznati kada je blizu, na vratima, i to prema znacima koje nam je ostavio. I zato u današnjoj emisiji govorimo o 20 znakova Isusovog drugog dolaska. Ostanite sa mnom jer upravo krećemo sa prvim znakom. Prvi znak kojeg Isus ističe su lažni učitelji. Isus im reče: gledajte da vas tko ne zavede, jer će mnogi doći u moje ime i reći: ja sam Krist, i mnoge će zavesti. Mnogi ljudi će uzimati Kristov autoritet i predstavljati se kao da su to Kristove riječi, da je to Kristov nauk, a zapravo je to lažna nauka. I već za vrijeme Petra je bilo upravo takvih ljudi, kaže, bilo je i lažnih proroka u narodu, kao što će i među vama biti lažnih učitelja koji će unijeti pogubna krivovjerja i zatajiti Gospoda koji ih otkupi, i dovodit će tako sebi brzu propast, i mnogi će poći za njihovom razuzdanošću i po njima će se huliti na put istine. Kao što vidite, uspjeće mnoge zavesti, ali to je već bilo za vrijeme Petra, i zamislite koliko se to danas nakupilo. Danas imate toliko razmimoilaženja po raznim doktrinalnim pitanjima, počevši recimo 10 Božjih zapovjedi, pa Kristov dolazak, vječni život, smrt, ma razna pitanja, toliko je raznih nauka i hereza i onoga što Biblija ne zagovara. Mnogi vjeruju u takve zablude i idu stramputicom jer su nasjeli na ovog vuka koji se krije iza Krista. Tako da najbolja obrana je jako dobro se utvrditi u Svetom pismu, u Bibliji, u istini. Tako da slobodno iskušajte i vi svoje nauke, stavite ih na ispit pred Božju riječ i vidite niste li vi možda na krivom putu. Drugi znak su lažni proroci. Isus kaže da će ustati mnogi lažni proroci i mnoge zavesti. Dakle, mnogi ljudi će biti zavedeni brojnim prorocima. Jedan od takvih je T.B. Joshua, karizmatski propovjednik iz Nigerije, koji zapravo ove godine preminuo, i on je poznat i kao prorok koji je, evo, činio razna čudesa i na TV-u je jako puno propovjedao, i kao što sam rekao, mnogi su ga smatrali prorokom. Evo kako znam da on nije pravi prorok. Sveto pismo kaže: onda znaj, ako se ono što prorok govori u ime moje ne zbude i ne ispuni, to je riječ koju nije rekao Gospod, drsko ju je izgovorio prorok, ništa ga se ne boji. Kad pravi prorok Božji govori, onda on govori istinu i to se obistinjuje. A u slučaju Joshue, evo šta je on napravio. Kao što vidite, on je 2016. na svom profilu objavio proročanstvo da će Hillary Clinton pobijediti na izborima. To je vidjelo mnoštvo ljudi, kao što možete primijetiti. Ali nakon što se to nije obistinilo, on je naravno tu objavu izbrisao. Da je on pravi prorok, tako što zasigurno ne bi radio. Nažalost, postoje brojni primjeri gdje se pojavljuju proroci i započinju i nove religije i sebe smatraju Božjim predstavnikom jer su čuli Božji glas, vidjeli anđele, čuli objavu i sada oni to prenose čovječanstvu. Međutim, upravo na to upozorava apostol Pavle, i to dva puta. Pogledajte vi kako su ovo moćni stihovi. Ali ako i mi ili anđeo s neba navijesti vam evanđelje drugačije nego što vam mi navijestismo, neka bude proklet. To dva puta ponavlja
što znači da je to vrlo važno. Ima mnogo onih koji su rekli da su sreli anđela, kao što sam rekao, ali se njihova nauka i objava suprote onom što piše u evanđelju i vrlo se lako može utanačiti da su oni lažni proroci. I zato opet ponavljam, jako važno je proučavati Sveto pismo i poznavati ga, jer će mnogi lažni proroci koristiti taj adut, nepoznavanje Svetog pisma. Treći znak su lažni Kristi. Sam Isus kaže, ustaće doista lažni Kristi i lažni proroci i iznijeti znamenja velika i čudesa da bude li moguće zavedu i izabrane. Evo, prorekao sam vam. Zaista je zanimljivo znati kako je Isus prorekao i znao da će ih biti mnogo. I to na različitim mjestima. Evo, prvi od njih je sibirski Isus Vizario i njegovi sljedbenici. Zatim tu je Isus iz Zambije, zatim Isus iz Brazila, te japanski Isus. Kao što možete i pretpostaviti, postoji cijela lista lažnih Mesija Isusa Krista, a kulminacija je baš 20. stoljeće, ima ih jako puno. To možete pogledati evo na Wikipediji. Kao što vidite, Isus kaže, reknuli vam, evo ga u pustinji, ne izlazite. Evo ga u ložnicama, ne vjerujte. Jer kao što munja izlazi od istoka i bljesne do zapada, tako će biti i s dolaskom Sina čovječjega. A o tome će biti posebna emisija u budućnosti. Četvrti znak je nasilje. Isus kaže, kao u dane Noine, tako će biti i dolazak Sina čovječjega. Kako je to bilo u Noinim danima? Idemo pogledati izvještaj. Evo kaže da je tada bila zemlja pokvarena pred Bogom i puna zločina. I kad vidje Bog kako je zemlja bila veoma pokvarena. Al ovaj izraz puna zločina lijepo kaže hebrejska riječ Hamas, da je to nasilje, to je aktivno, agresivno ponašanje sa velikom fizičkom boli. A mi možemo konstatirati da se tako i naša zemlja puni sve više sa nasiljem. I kao što vidite, prava pandemija u sjeni je nasilje nad ženama i djevojkama, dakle obiteljsko nasilje zbog lockdowna je poraslo 243 miliona žrtava nasilja u prošloj godini. A Crna kronika je sve popunjenija ovakvim žalosnim vijestima gdje se ljudi ubijaju, gdje se djeca ubijaju i toga ima sve više u svim regijama našim. A to je slučaj i u Americi, jer prošle godine samo 12 mjeseci u 63 od 66 najvećih okruga porastao je broj zločina. Procjenjuje se da je broj ubojstava u odnosu na 2019. porastao nevjerojatnih 30% i najveće to povećanje u zadnjih pola stoljeća. Zamislite, u Chicagu je broj ubojstava porastao čak 55%, u Los Angelesu 30%, u New Yorku 41%. Tako da statistika jasno govori da je nasilje sve učestalije i jače. Peti znak je nemoral. Isus kaže, slično kao što bijaše u dane Lotove, tako će biti prije Kristova dolaska. A mi znamo da je Lot živio u Sodomi i baš od tamo dolazi riječ Sodomija, koja označava teški nemoral, odnosno homoseksualnost. A ovaj svijet sve više poprima izgled Sodome i pogledajte listu i mapu zemalja koji priznaju istospolni brak. Za sada ih je 29, ali razvijaju se i napreduju od 2000. godine kada je to prva učinila Nizozemska. A statistika primjerice u Americi lijepo prikazuje kako od 2012. sa 3,5% je do dan danas poraslo na 5,6% stanovništva koji se izjašnjavaju kao LGBT. A dovoljno je pogledati neku modnu reviju pa ćete vidjeti u kojem smjeru ovaj svijet ide.
Šesti znak su ratovi. Isus kaže, čućete za ratove i glasove o ratovima. Gledajte da se ne uplašite, to mora tako doći, ali još tada nije svršetak. Vidite da je Isus svjestan da će biti ratova kroz cijelu povijest. Ali je zanimljivo primijetiti kako su se ratovi zapravo kroz povijest umnožavali po svom obimu i učestalosti. O tome svjedoči ovaj video kojeg možete pogledati na YouTube-u i vidjet ćete kako vrijeme ide, to sve više se bijelih točkica pojavljuje koji označavaju ratove. I da kako 20. stoljeće je poznato kao najkrvavije stoljeće jer je bilo najviše žrtava. Sedmi znak je glad. Već smo vidjeli da će ustati narod protiv naroda i bit će ratova, ali Isus kaže bit će gladi. I to statistika potvrđuje. Trenutno u svijetu gladuje više od 811 miliona ljudi, što čini 10% stanovništva. I taj se broj rapidno povećava zbog klimatskih promjena i COVID-a. Godišnje od gladi umre preko 9 miliona ljudi. Ovdje čak imate brojač koji prikazuje u svakom trenutku kako se taj broj povećava. A šokantno je što svakih 10 sekundi umire jedno dijete. Osmi znak su epidemije. Kao što vidite, Isus kaže, na raznim mjestima bit će kuge. A ta riječ kuga znači epidemija, odnosno poša, zlo. Epidemija sa visokom stopom smrtnosti. Visoku stopu smrtnosti je imala najpoznatija pandemija u ljudskoj povijesti, a to je bila pandemija kuge u 14. stoljeću, poznatija pod imenom crna smrt. U 100 godina pomrlo je četvrtina stanovništva, a modernija u 20. stoljeću i nama bliža je španjolska gripa, koja je nakon Prvog svjetskog rata 1918. godine pojavila se kao smrtonosna gripa i usmrtila je između 50 i 100 milijuna ljudi. Kao što vidite, Isus je znao da će biti raznih vrsta smrtonosnih bolesti i epidemija po cijelom svijetu. Najpopularnija je trenutno korona, odnosno COVID. Deveti znak su potresi. Isus kaže, bit će velikih potresa zemlje. I to je ono što također statistika potvrđuje. Vjerujem kako uočavate u gornjem dijelu ove mape kako se kroz 20. stoljeće polako penje broj učestalosti potresa, a i njihova razorna snaga je puno jača. Nažalost, i mi to osjećamo u zadnje vrijeme i u Hrvatskoj. Isus također kaže da će na zemlji biti velika tjeskoba naroda zbog huke mora i valovlja. To se svakako odnosi na tsunamije koji su, kao što vidite, od samog početka nove ere mnogostruko se povećali. A znanstvenici kažu da će zbog klimatskih promjena ovakvi događaj biti sve kobniji. Deseti znak su klimatske promjene. Vjerujem da ste ovo ljeto uočili kako su se zaista rekordi obarali. Turska, Grčka, Italija su oborile rekord u broju požara koji ih je zahvatio. A evo i statistika iz Amerike u zadnjih 40 godina, vidite da je porast i tamo. Ne samo da su požari u porastu, nego su i uragani, vjetrovi koji haraju uglavnom tamo u Americi. Pa evo vidite kako je to kroz proteklih 150 godina u porastu. Ovog ljeta smo također bili svjedoci jako velikog broja poplava. I namjerno sam odabrao ovaj video iz Francuske jer sam tu naišao na jednu jako moćnu informaciju. Kao što vidite, poplava je bila katastrofalna. Statistika kaže da se ovakva jaka oluja i voda pojavljuju svakih 100 godina.
ono što zabrinjava jeste što se ovakva oluja ponovila nakon tjedan dana. Snimio sam već video o klimatskim promjenama u kojem govorim kako je uzrok ovih katastrofa proporcionalan ljudskom pokvarenom ponašanju. Timotej kaže, a zli ljudi i varalice napredovat će na gore, ili drugi prevod kaže iz zla u gore, tako da će i stanje ovoga svijeta ići samo gore, kao što smo i vidjeli da to statistike potvrđuju. 11. znak. Znanje će se umnožiti. A ti, Danijele, zatvori ove riječi, zapečati ovu knjigu do posljednjeg vremena. Mnogi će pretraživati i znanje će se umnožiti. Kao što vidite, Danijel kaže da će se u posljednje vrijeme znanje umnožiti. Siguran sam da sami možete vidjeti kako je tehnologija napredovala kao nikad u povijesti. Zaista, internet je učinio čudo i razvoj tehnologije je na zavidnoj razini. Međutim, nije to jedina stvar na koju je Danijel mislio. Znanje o njegovim proročanstvima će se umnožiti i ljudi dobijaju potpuniju sliku onome što Biblija govori o kraju svijeta, a njegova proročanstva upravo govore kako je kraj blizu i daje nam garanciju da će uskoro doći Isus Krist. 12. znak. Bezakonje će porasti. Kaže Isus, razmahat će se bezakonje. A ova riječ bezakonje je zapravo grčka riječ anomija i označava stanje moralne krize i nereda u društvu. Zbog nepostojanja ili nepridržavanja društvenih, zakonskih i moralnih normi dolazi do društvenih sukoba i dezintegracije, gospodarske krize, porasta kriminala i broja samoubojstava. Zapravo možemo reći da i ukidanje značaja Božjih zapovjedi, 10 Božjih načela za čovječanstvo, vrlo je utjecalo na stanje čovječanstva koje se prepustilo bezakonju. Zato nas ne trebaju čuditi ovakvi naslovi, tijekom pandemije značajno porastao organizirani kriminal. Zatim trgovanje ljudima, prilaže vam primjer iz Nizozemske koje opisuje 10 godina jer jako je teško doći do ovih podataka. A ovo vam prikazujem kao ilustraciju i za ostale zemlje da imate uvida kako to raste. Zatim nezapamćene količine kokaina. Europol izražava zabrinutost zbog povećanja korupcije povezana s krijumčarenjem droge, jer kao što vidite nezapamćene količine kokaina dolazi iz Latinske Amerike i to kažu da je čistoća kokaina veća nego ikad prije u Europskoj uniji. A prilažem vam i sliku da vidite kako broj predoziranih mladih raste. Ovo su samo neki primjeri, ima jako puno kriminala u različitim oblicima, ali zapamtite, Isus je rekao da će se razmahati, to znači da će biti sve više i jače. 13. znak. Ohladnjet će ljubav. Isus nastavlja opis zadnjeg vremena i kaže, ohladnjet će ljubav mnogih. Isus je znao da će u posljednje vrijeme ljubav ohladnjet i da će glavna stanica društva biti napadnuta, a to je dom, obiteljsko okrilje koje će doživljavati sve veći broj razvoda, odnosno rastava. Evo statistika iz 2019. godine. U evropskim zemljama na 100 brakova koliko se njih rastalo. Vidite da je Luksemburg uvjerljivo vodi sa 88% razvoda braka. Tu je i Portugal sa visokih 61, pa Finska, Španjolska, Francuska, Švedska i tako dalje. Hrvatska se dobro drži, mi smo na 30, dakle svaki treći brak se raspada u Hrvatskoj, ali nažalost idemo ka tome da bude to sve češće. Ne moram niti govoriti da ovaj broj raste gotovo u svim zemljama, dakle trend je porasta rastava braka diljem svijeta.
14. znak, pad duhovnosti. Kao što smo vidjeli, zbog narušenih obiteljskih odnosa i pada duhovnosti, mi ćemo sada vidjeti posljedicu toga. Ali ovo znaj, da će u posljednje dane nastati teška vremena, jer će ljudi biti samoživi, lakomi, hvališe, oholice, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, opaki, neljubazni, nepomirljivi, klevetnici, neuzdržljivi, nemilosrdni, okrutni, izdajnici, drzoviti, naduveni, koji više mare za slasti nego za Boga, koji imaju obličje pobožnosti, a sile su se njezine odrekli. I ovih se kloni. Kao što vidite, doći će teška vremena jer će ljudi postati teški. A ljudi će biti teški jer su se okrenuli od Boga. I taj pad duhovnosti se najbolje može primijetiti u upisima na teološki fakultet. Evo, možete razgovarati sa bilo kojim dekanom pa ćete vidjeti kako broj studenata opada svake godine sve više na gotovo svim teološkim fakultetima. 15. znak, spiritizam. A duh govori jasno da će u posljednja vremena odstupiti neki od vjere, slušajući lažne duhove i nauke zlih duhova. To odstupanje vjere će, vidite, biti direktno povezano sa nečastivim, sa lažnim duhovima, sa Sotonom, sa demonima, jer ljudi će komunicirati sa mrtvima, a to su zapravo demoni. Kao što vidite, spiritizam se razvio u 19. stoljeću, iako je to bilo prisutno u prošlosti, ali vidite da on opet posebno buđenje doživljava u 19. stoljeću, gdje se zazivaju mrtvi, komunicira se sa demonima i raznim duhovima. To izgleda upravo ovako. A ovaj članak baš pokazuje kako je COVID pandemija potakla buđenje spiritizma još više. I u ovom članku baš iznosi kako je u prvom mjesecu korone već zabilježeno 325% porasta učlanjenja na njihovu aplikaciju. Nažalost, ima diljem svijeta ovakvih reklama i poticaja na razgovor s mrtvima. Takvu praksu je Bog u Starom Zavjetu decidirano zabranio, jer je rekao: neka se kod tebe ne nađe nitko tko bi kroz oganj gonio svoga sina ili svoju kćer, tko bi se bavio gatanjem, čaranjem, vraćanjem i čarobnjaštvom, nitko tko bi bajao, zazivao duhove i duše predaka ili se obraćao na pokojnike, jer tko god bi tako što činio, gadi se Jahvi. A đavo jedva čeka ovakve okolnosti i ima jedna kapitalna knjiga koja se zove Moj bijeg iz svijeta nadnaravnih sila, gdje Morno objašnjava kako se u pozadini svašta dešava, kako se na visokim pozicijama ljudi konzultiraju dok donose razne odluke, konzultiraju se sa demonima. Da vam ne pričam koliko Hollywood i glazbena industrija ovisi o nečastivom i demonima koji svesrdno ih nadahnjuju i usmjeravaju. Po tome vidimo da su isto tako posljednje vremena. Epidemija straha. Ljudi će umirati od straha i od čekanja onoga što ide na zemlju, jer će se i sile nebeske pokrenuti. Sve više ljudi je oko nas pod strahom i pod utjecajem anksioznosti i iščekivanja od onoga što će uslijediti zbog raznih događanja koje se zbivaju oko nas. 2020. je bila kobna za Zagreb, a onda isto tako se potres nastavio na Baniji i baš sam jučer pričao s ljudima tamo kako je to sve skupa teško proživljavati, jer životi su im uništeni i egzistencija budućnosti je vrlo upitna, jer nemaju nikakve pomoći osim tu i tamo neke humanitarne organizacije. A nažalost, mi ćemo se sve više susretati sa ovakvim naslovima gdje imamo još malo vremena za zaustavljanje katastrofe. Nemamo vremena. To će biti zapravo, kao što sam i rekao, glavna tema budućnosti, jer se naš svijet raspada i ljudi se pitaju šta će biti sa mnom.
Svakako da korona doprinosi velikom strahu i to diljem svijeta jer ne samo da se ljudi boje bolesti, već se boje i popratnih pojava kao što su otkazi, besparica, poskupljenja, a oni koji nemaju COVID potvrde, oni neće niti moći kupiti. Mi tek ulazimo u veliku krizu, a ta kriza je mnogima nepoznata i kao prirodni odgovor na to nepoznato dolazi anksioznost. I zato bih preporučio, kao i autor ovog članka, da se ograniči izloženost medijima i da se ne vjeruje svim informacijama koje se serviraju. Odmorite svoj um i to bih preporučio otvaranje Biblije i stavite na dlan, čitajte i uživajte u miru koji će vam Gospod dati. 17. znak. Izrugivači. Znajte ponajprije ovo, u posljednje će se dane pojaviti podrugljivi izrugivači, povodit će se za svojim požudama i pitati što je s obećanjem njegova dolaska, jer i otkad oci pomriješe sve ostaje kao što bijaše od početka stvorenja. Zanimljivo je primijetiti kako će ovi podrugljivi izrugivači imati dvije karakteristike. Jedna je što će živjeti prema svojim požudama. Dakle, to su ljudi koji će se prepustiti tjelesnosti gdje Duh Sveti nije poželjen da ukroti njihove strasti. A takvih ljudi imate i u crkvi i van crkve, a oni će biti upoznati sa ovom teologijom o Kristovom dolasku i kao što vidite, oni će se izrugivati Kristovom dolasku, pa njega nema, u čem ti pričaš? I ja ne znam da li vi susrećete ove izrugivače, ali ja ih svakako susrećem. Na internetu ih ima na bacanje, a ima ih i na mom YouTube kanalu, ali vi ih ne vidite zato što ih normalno obrišem. 18. znak. Materializam. Zlato vaši srebro zrđa. Rđa njihova bit će svjedočanstvo protiv vas i izjest će tjelesa vaša kao oganj. Nagomila ste blago u posljednje dane. Gle, plaća poslanika koji su jeli njive vaše, a vi ste im otkinuli prijevarom, viče. I vika žetalaca dođe do ušiju gospodina vojski. Jakov zapravo govori kako će bogatiji biti sve bogatiji, a siromašni sve siromašniji. Primjerice, tijekom 90. godina smo doživjeli prave oluje na burzi. Tada su pojedinci kupovali i prodavali poduzeća kao da se radi o rabljenim automobilima, a rezultat toga je bio neopisivo bogaćenje malog broja ljudi, ali otkazi i stečaj većini. Nakon što je Jakov opisao nevjerojatni porast blagostanja u našim danima, vidio je također i masovne proteste nezadovoljnih radnika. Napetost između onih koji imaju i onih koji nemaju sve više raste. Ispod prividno mirne socijalne površine velikih gradova skriva se ogromni potencijal nemira koji ne sluti na dobro. Apostol Jakov tvrdi da je takav razvoj stvari još jedan znak blizine gospodinova povratka. 19. znak. Progon kršćana. Tada će vas predavati na muke i ubijat će vas. I zbog imena mojega svi će narodi zamrziti na vas. Sjeverna Koreja je 18. put za redom na vrhu ljestvice progona kršćana, prema statističkim podacima, jer tamo je svaki otklon od štovanja vrhovnog političkog vođe smatran zločinom, a statistika kaže da je sve više ubijenih kršćana. Progon kršćana je, po navodima organizacije Open Doorsa, globalni trend već više od 10 godina. Razlog tome je i rast broja totalitarnih režima. I u 2018. godini u svijetu je poraslo nasilje protiv kršćana i njihov progon. A po navodima ove organizacije, u brojnim zemljama već godinama sve brže raste nasilje prema kršćanima. I kao što vidite, broj sa 2782 ubijenih kršćana je porastao na 4136 u 2018. godine. A ovo je lista zemalja gdje su kršćani proganjani. I 20. znak. Propovijedanje evanđelja.
Ovo evanđelje o kraljevstvu navještat će se po svemu svijetu za svjedočanstvo svim narodima. Tada istom dolazi svršetak. Desetljećima je gotovo polovica svijeta bila zatvorena i za željezne zavjese gotovo nedostižna za evanđelje. Despotski ateistički režimi su potiskivali kršćansku vjeru. 1989. godine se istočna Europa skoro preko noći oslobodila željeznog zagrljaja komunizma. Berlinski zid je pao, malo zatim gotovo, da ne povjeruješ, i sam sovjetski imperij je prestao postojati i krenuli su putem demokracije, što je otvorilo vrata propovjedanju evanđelja. Međutim, vrata evanđelja su širom otvorena diljem svijeta upravo zbog satelita, radija, televizije i interneta preko kojih se evanđelje širi po cijelome svijetu. A evo i ovaj YouTube kanal upravo ima taj cilj. Prikazao sam vam 20 znakova Kristova dolaska i to od njegove smrti pa do kraja vremena. Isus je obuhvatio sve sa svojim znakovima i morate znati jedan važan princip kojeg vam sad želim pokazati. Kao što vidite, Isus je rekao čućete za ratove i glasove o ratovima, gledajte da se ne uplašite. To mora tako doći, ali nije još tada svršetak. Nakon toga nastavlja, sve će to biti početak porođajnih bolova. I to je princip kojeg želim da naglasim. Intenzitet porođaja, što se približava rođenje, jeste sve jače i intenzivnije po bolovima i učestalosti trudova. Tako i Isus kaže da će upravo biti sa znacima njegova dolaska i zato smo imali prilike vidjeti kako svi ovi znaci rapidno rastu i rast će do Kristova dolaska i sve će se više manifestirati. I valja napomenuti da svi mi iščekujemo zapravo rođenje djeteta, jer kad se rodi dijete, svi ovi trudovi se zaborave. Tako da zapravo Isus kada dođe, to će biti dan najveće radosti i sreće i to mi sa željom iščekujemo. I zapravo sljedeći nastavak ovog serijala će upravo govoriti zašto bi se kršćani trebali radovati drugom Kristovom dolasku. Na kraju dajem besplatnu Bibliju onima koji to žele, a više nema ove crvene optice varaždinske, nego sad su dobile novo ruho, ljubičasto, tako da od sada krećemo sa podjelom ove Biblije, pa javite se na ovaj mail ako želite i ako nemate Sveto pismo, poslaću vam da možete imati svoj primjerak kako biste mogli proučavati. A ako želite drugu duhovnu literaturu, kvalitetnu i to besplatno, pogledajte ovu Facebook stranicu Knjige na poklon i oduševit ćete se. I za kraj da vas podsjetim, nemojte se zaboraviti pretplatiti, lajkati i dijeliti sadržaj jer mi to puno znači. Hvala vam puno i neka vas sve Bog obilno blagoslovi.